Ivica Puljić je u Vašingtonu. Ivice, kakve su reakcije službenog Vašingtona i nevladinih organizacija na ovu presudu iz Haga? Pa vrlo su skromne te reakcije. Bukvalno prije nekoliko minuta John Kirby, koji je glasnogovornik za nacionalnu sigurnost unutar Bijele kuće, na redovnom dnevnom briefingu u Bijeloj kući izjavio, citiram, mi smo to ranije rekli da je tvrdnja o genocidu neutemeljena. Sud također nije proglasio Izrael krivim za genocid. Mislim da je odluka suda u skladu s mnogim našim stajalištima, gledištem da Izrael ima pravo poduzeti mjere, ima obvezu minimizirati civilne žrtve. Dakle, to je stav Bijele kuće. S druge strane, analitičari, ja sam kontaktirao Human Rights Watch, kažu ova će presuda natjerati Bidenovu administraciju da razmisli o tome koliko su zapravo Sjedinjene države suučesnik u svemu ovome što Izrael radi. Amerikanci kažu da Izrael do sada odbija dati Sjedinjenim državama detalje o svojim tvrdnjama da izbjegavaju civilne žrtve u Gazi i na koji način to čine. Amerikanci to davno tražili. Izrael nikad nije odgovorio. Inače, vrlo jedna živa aktivnost. Predsjednik Biden razgovarao s katarskim šejkom, s predsjednikom Egipta, direktor CIA je u Kataru, zapravo obići će cijelu regiju. Očigledno se radi na nečem krupnom, vjerojatno opuštanju talaca od strane Hamasa, ali isto tako i uvođenjem prekida vatre, humanitarnog prekida vatre. Vijeće sigurnosti bi možda čak i danas u Ujedinjenim narodima moglo raspravljati o ovome. Možda bi se mogla postaviti jedna rezolucija, što bi arapske zemlje vjerojatno voljele učiniti, koja bi zapravo ponovila ovo što se dogodilo u Hagu na sudu i postoji mogućnost da bi Amerikanci možda mogli uložiti veto na sve to s obrazloženjem da je 2022. godine također je isti sud naredio u Rusiji da prekine invaziju na Ukrajinu, ali da do toga naravno nije došlo, to svi znamo, ali da Vijeće sigurnosti nikada nije prihvatilo kroz rezoluciju takvu odluku suda. Zašto bi sada to činili na primjeru Izraela je američki stav. Vidjet ćemo što će od toga biti, to je sve sada u razvoju. Pazite sad ovo. Centar za sudska prava, odnosno bolje rečeno ustavna prava u Oaklandu, u Kaliforniji, organizira jednu tužbu, pravi jednu tužbu u korist palestinskih udruga, organizacija ovdje u Sjedinjenim Američkim Državama, kroz koju traži odgovornost predsjednika Bidena, državnog tajnika Blinkena, prvog čovjeka Pentagona Austina, za ono što se događa, odnosno za ono što Amerikanci čine u pomaganju Izraela kada je u pitanju dakle, Gaza. I isto tako u toj tužbi se kaže da zbog nezaustavljanja i suučestvovanja u tim izraelskim, sad svi to znamo, naprosto ubijanjima civila u Gazi, da Amerikanci također snose odgovornost i traži se zabrana vojne, diplomatske, financijske pomoći Izraelu. Do toga neće doći jer upravo imamo informaciju da je Izrael napravio sporazum sa Sjedinjenim državama o kupovini nekoliko letjelica, borbenih letjelica, čime će znatno ojačati svoje zračne snage na cijelom području Srednjeg istoka. Ovo su sve, vjerujte, informacije posljednjih nekoliko minuta. Među avionima koji će kupiti borbeni su i 25 komada F-35, najbolji možda avion na svijetu, 25 također aviona F-15, Apache napadački helikopteri i mnogo streljiva. Prema tome, to su sve stvari što se događaju ovdje u Americi, a koje se tiču Izraela i Gaze. Ivica, hvala na novim informacijama.